Mi smo zakonodavno što se intelektualnog vlasništva tiče na vrlo visokom nivou, pratimo sve europske trendove, pratimo sve svjetske trendove. Međutim, u primjeni intelektualnog vlasništva u svakodnevnom životu i u gospodarstvu nismo takvi lideri i u tom smislu bi itekako trebalo poraditi na tome. Ono što bi posebno htjela upozoriti su mali i srednji poduzetnici koji premalo još uvijek u Hrvatskoj koriste potencijale zaštite pravima intelektualnog vlasništva, a na takav način mogu štititi sve svoje, praktički sve svoje intelektualne tvorevine, jer nije važno da imate baš nekakav revolucionaran izum, ali sve inovacije, sva autorska djela, dizajni, sve vaše oznake razlikovanja se mogu zaštititi pravima intelektualnog vlasništva i to je sasvim sigurno dobro raditi. Hrvatska nije zemlja sa previše patenata, naprotiv imamo ih zapravo vrlo malo. Patentna zaštita je vrlo važna, evo sada gledamo ovo što se događa u ovoj pandemiji i koliko nam je ovo cjepivo važno, a nemojmo zaboraviti zašto mi ne možemo slobodno koristiti to cjepivo i zašto ga ne može netko drugi proizvoditi, zato što su zaštićena patentom. Ta patentna zaštita daje poduzetniku monopol na tržištu gdje je registrirao patent, daje mu monopol na vrijeme od 20 godina. I taj se monopol u nekim situacijama itekako gospodarski isplati i zato treba ići za takvim oblicima zaštite, treba ulagati u istraživanje i razvoj jer se on u određenom broju slučajeva vrlo, vrlo velike koristi veliku dobit može donijeti. Ono što samo treba gledati je da se sustavno mora raditi taj posao. Znači, nećete vi smisliti jedan izum, e sad odmah ćete postati bogati. Znači, istraživanje i razvoj je jedna kontinuirana djelatnost koju se neko strateški treba opredijeliti i u tom kontekstu onda kada određeno vrijeme na takav način radi, posluje, onda će vidjeti i benefite kroz jedan broj svojih izuma, odnosno inovacija. I nemojmo zaboraviti, nije samo patent taj koji može štititi. Ako nešto nije dovoljno novo i nema dovoljno inventivno razvijeno da bismo baš išli na patentnu zaštitu, ima i drugih oblika zaštite, kao na primjer zaštita informacija sa komercijalnom vrijednošću, takozvana poslovna tajna, gdje vi možete držati u tajnosti određene podatke i na taj način zapravo komercijalizirati nekakvu svoju inovaciju. Novi zakon o autorskom pravu i srodnim pravima donosi izmjene koje se u prvom redu tiču interneta. Dakle, unaprijeđuje se zaštita autorskog i srodnih prava na internetu. Ima mnogo onih koji tvrde da informacija treba biti slobodna, da se treba slobodno koristiti svim autorskim djelima i zapravo u nekakvoj provedbi građani to neće niti primijetiti te promjene zato što se naglasak odgovornosti stavlja na internetske platforme, na velike agregatore, na velike društvene mreže. Znači, oni će biti ti koji će morati plaćati naknadu za korištenje zaštićenog sadržaja, a korisnicima, građanima koji to rade recimo za svoje individualne potrebe, za nekomercijalne potrebe, neće zapravo niti osjetiti tu promjenu. Promjenu će osjetiti oni koji koriste autorska djela i predmete srodnih prava za obavljanje nekakve komercijalne djelatnosti i u tom smislu će biti bolja autorsko-pravna zaštita. S druge strane, novi zakon donosi i promjene koje se tiču otklanjanja autorsko-pravne zaštite u određenim situacijama koje trebaju poticajno djelovati. Pa recimo one kompanije koje bi htjele graditi nekakve aplikacije, nekakve nove vrijednosti koje su na internetu, koji plasirati ih na internetu, onda ima niz ograničenja u kojima oni to mogu raditi. Jer se pospješuje digitalizacija, razmjena vrijednosti i na neki način korištenje kulturne baštine. Recimo, organizacije za emitiranje će moći u velikoj mjeri koristiti svoje arhive. Dakle, to su sve stvari koje ćemo ovim novim zakonom izmijeniti, gdje s jedne strane pojačavamo autorsko-pravnu zaštitu, ali s druge strane i oslobađamo ju da bi se pokrenule nekakve ove opće društvene koristi. ICT potencijal Hrvatske je ogroman. I ja vidim tu velike mogućnosti i za autorsko-pravnu zaštitu i za druge oblike zaštite.
Ono što je recimo kod ICT-a zgodno, imamo računalne programe, imamo baze podataka, to je sve u okviru autorsko-pravne zaštite koja ništa ne košta, samo na nju morate paziti. Dakle, važno je znati o tome dovoljno, ako ne angažirati stručnjake, jer nisu toliko veliki troškovi zaštite da bi se mogla graditi određena poslovna strategija upravo na činjenici da imate određene proizvode koji se mogu zaštititi pravima intelektualnog vlasništva, unaprijed to ugovarati, takve poslovne aranžmane sklapati i biti toga svjestan i onda na kraju izvući maksimalnu komercijalnu korist. Intelektualno vlasništvo je određena specijalistika. Dakle, samim činjenicom da vi proizvodite intelektualne tvorevine ne znači da znate dovoljno o njihovoj pravnoj zaštiti. Tu je dakako potrebno tražiti stručnu pomoć i potrebno je educirati se u smislu poduzetničke edukacije da biste znali uopće potražiti stručnu pomoć. Da znate kad je trenutak da možete nešto sami učiniti ili da trebate posegnuti za nekakvom pravnom pomoći ili drugim oblicima pomoći. Ja znam da Hrvatska gospodarska komora radi takve edukacije, upravo sudjelujem u takvima, a vjerujem da i ove druge asocijacije, kao što su Udruga poslodavaca, kao što su Obrtnička komora, mogu učiniti jedan korak naprijed i svom članstvu ponuditi takve oblike educiranja gdje će oni na onom informativnom nivou saznati određene činjenice da bi onda mogli u slučaju potrebe angažirati stručnjake koji će se time onda detaljnije zabaviti.